Držite do nekakvog mišljenja Ćire Blaževića? Jako. Spomenuo je Duška Grabovca. Duško Grabovac apsolutno ima mjesta u hrvatskom nogometu i prava je sramota i tragedija da je sada imao jednu pauzu i ja ću biti sigurno jedan od predlagača kad dođe do novog preslagivanja sada nakon Europskog prvenstva, gdje ću tražiti prostor i mjesto za ljude poput Grabovca, poput Čopa. Treba ih vratiti na internacionalnu scenu, trebaju predstavljati hrvatski nogomet kao delegati, kontrolori. Koliko znam, Duško Grabovac je bio i na Ligi prvaka kontrolor, odnosno delegat i na, čak na, mislim, na finalu ili Evropske lige. Nema, ja mislim da je Liga prvaka bilo. Ali znači čovjek kojeg moramo poslati u svijet, da se ponosimo s njime kao što se ponosimo sa Šukerom. Dobro, sad kad govorimo... Predsjednik će biti Šuker. Dobro. Hoće ostati u tom nekom...